Selam i pozdrav svima koji nas pratite. Dragi naši, dobrodošli i u današnji tradicionalni Binin sahan u kojem ćemo za vas pripremati ravnu pitu sa spanaćem. Pitu bez koje su nezamislivi ovi naši jesenji ručkovi i svi ostali kada smo u kući, svi oko sofre na okupu, a i počesto kad nam musafiri dođu. Ja ću vam, kao što ste to i navikli, odmah na početku reći šta će vam to sve biti potrebno za pripremu ove pite. Ovdje u ovom sudu sam pripremila tačno 650 grama brašna. U ovoj zdjeli je 380 ml mlake vode. Na kraju ćemo vidjeti da li će nam sve to trebati, ali otprilike to bude ta mjera. U sudu, pored mene s lijeve strane, vidite već opran, narezan špinat i za tepsiju u kojoj ćemo danas mijesiti, koja je prečnika 40 cm, ja sam oprala tačno 400 grama spanaća. Treba će nam i puter. Ja sam ovdje u ovom sahanu pripremila 200 grama kvalitetnog putera, jednu vrhom punu supenu kašiku pravog kravljeg masla. Ovdje vidite i suncokretovo ulje, a ono će nam trebati u vrlo malim količinama, samo koliko da tijesto kad ga zamijesimo odozgo malo pouljimo. U ovim malim čanacima stoje 2 jaja, 150 grama mladog kajmaka i ovdje je so. To će nam sve trebati kako bismo začinili spanać. Ja ću na samom početku zamijesiti tijesto. Malo ću tijesto posoliti, vi to učinite po vašem meraku. Ja ne solim nešto mnogo i počet ću sa zamješivanjem. Bismillah. Ovo naše tijesto treba biti jedna glatka lopta. Sve grudvice razbijte, to govorim iz razloga što znam da me prate i mlade domaćice, a starije imaju iskustva i rade to, sigurna sam, i bolje nego što to radim i ja. I sada ono što uvijek mladim domaćicama ponavljam, idite s ovim tijestom o ovoj ivici posude u kojoj spremate. Vucite ga znači ka ivici i ono će biti glatko. Vidjet ćete, zaista rezultati budu izvanredni. To je to o čemu sam upravo govorila. Naše tijesto je glatko. Ja ću ga sada ovako ostaviti. Ispod ću kapnuti vrlo malo ulja. I odosko. Znači par kapi, ništa previše. Tijesto ću sada pokriti jednom folijom, kao što to uvijek činimo, pa potom jednom čistom pamučnom krpom i sve ću ostaviti da stoji nekih najmanje 45 minuta, pa do 1 sat i pol bez problema. Što duže tijesto stoji, to njemu prija. A nakon tog odmora ćemo krenuti na dalji posao. Naše tijesto je ostajalo preko 60 minuta. Ja sam u međuvremenu pripremila tepsiju, još ponešto po kuhinji poradila,
tako da je ovo pravo vrijeme da počnem dalji rad sa našim tijestom. Ja ću sada od ovoga tijesta na početku napraviti 2 lopte, a od svake po 15 kolačića. Znači ukupno 30 kolačića. To je ono što ste vi svaki puta mogli da vidite u našim prilozima kada smo radili ravne pite. Dobit ćemo 1 zrno kahve. To meni tako uvijek liči na to. Radnu površinu ću pobrašniti i ovdje ću spuštati kolačiće. I evo nas kod posljednjeg 30. kolačića. Ja sam ih, kao što ste vidjeli, svo vrijeme ovako odvajala u 2 grupe da mi kasnije bude lakše kada budem počela sa razvlačenjem. Sada ću ih kao i malo prije tijesto pokriti ovom folijom, a nakon folije i ovim pamučnim krpama, pa još jednom sve ostaviti da odstoji još nekih 20 minuta dok ja ovdje pripremim radnu površinu, tepsiju i sve ostalo što mi treba za ostatak posla. Kolačići su nam ostajali nešto više od 30 minuta i ja sada mogu nastaviti sa radom. Ovih prvih 15 ću razvući ovdje na ovoj sofri, a kada ih razvučem, naravno vidjet ćete, ja ću ih dok to radim i svaki pomastiti ovim otopljenim puterom, a kada ih sve tako fino posložim, onda ću ih premjestiti u tepsiju. A to ćete ako Bog da vidjeti nešto kasnije. Bismillah. Vrlo malo brašna će vam trebati, zbog toga ja koristim ovo cjedilo od čaja. I ono što je pravilo kod ravne pite, ovaj prvi kolač nećemo mastiti. Lijepo se razvlači, pod rukama je mehko kao svila i to je dobar znak. To je u stvari ono što ja stalno ponavljam, da je kod tijesta najbitnije da odstoji. I prvi kolač ćemo ovako ostaviti pa nastaviti sa radom. Ovaj sljedeći već možemo da pomastimo. I ovo toplo maslo koje se ovdje topi prija tijestu, da je hladno ne bismo mogli da se radujemo, a toplo maslo također puno znači. Pa sad ovako, kada dođete na 2, 3, 4 kolača, sve ih podignite i još jednom, znači, povećajte im prečnik. Razvlačite ih.
I evo nas kod 15. kolača, posljednjeg u ovoj prvoj polovini, pa ćemo i njega razvući. Vi znate, sigurno to sam u ranijim prilozima govorila, da su se ove ravne pite najčešće spremale petkom u velikim demilijama, tepsijama i da su se nosile u pekare na pečenje. A onda su ih muškarci nakon obavljene džume namaza i završenog posla uzimali i donosili svojim kućama, pa su onda tako svi zajedno sedeli za sofrom i uživali. Ovo je znači tih 15 kolača. Ja ću sad ovo vrlo malo oklagijom da rastanjim na veličinu tepsije pa da prenesem u tepsiju. Tepsiju sam već pomastila i ona stoji u frižideru. Ovako prvo razvučite rukama koliko možete. I sad ovako fino ove ivice da malo razvučemo. Pošto ja uvijek pravim burmu, ovako malo idem gore uz ivicu tepsije jer će mi kasnije ovo tijesto trebati za burmu. I evo, sve sam fino rastanjila. Sve je u tepsiji. Ponovo ću tepsiju vratiti tamo na hladno mjesto, pa nastaviti sa razvlačenjem preostalih 15 kolačića. I sada se postupak ponavlja. Prvi kolačić neću mastiti, a sve ostale mastim. Isti postupak kao malo prije. I evo nas kod posljednjeg 15. kolačića u ovoj drugoj grupi. Ja sam pećnicu već uključila na 270 stepeni. Vi to znate da se pite uvijek peku na jakoj temperaturi, to pita voli. Pa kad porumeni pokrijemo pek papirom da ne pregori, to je to. Kolačići su gotovi i sada je vrijeme da pripremim i čiju, odnosno fil, a ono što je kod pite sa spanaćem jako bitno jeste da spanač koji smo oprali u nekoliko voda, spanač se mora jako dobro oprati, sada ga na samom početku dobro pomastimo. Ukoliko bismo radili obrnuto da prvo ovaj spanač posolimo, onda bi on pustio previše safta, pa bi to po tepsiji zaplivalo. Nego, kao što rekoh, ja ću sve to ovako fino da pomastim sa 3 kašike otopljenog putera. Pa ću dodati ovaj kajmak mladi, možete i mladi sir. Bitno je znači da so dodamo na kraju.
I na samome kraju mogu spanać posoliti. Vidite kako to sve fino stoji. Nema da se spanać cijedi, da iz njega izlazi onaj saft, nego sve je ostalo ovako fino, suho, tako slobodno mogu da kažem. I sad samo još fino kašikom promiješajte so i možemo staviti nadjev. Tijesto ću vrlo malo razvući oklagijom i prebaciti ga u tepsiju. Pita je gotova, kao što vidite, burma sija, pita sija, fale nam samo još pekare. Nažalost, naša će pita danas ići u pećnicu i kao što sam rekla, kad porumeni, pokrijte je pek papirom i ostavite, nek se na nižoj temperaturi peče još nekih 15 minuta, nakon toga što smo nekih 20 minuta pekli na visokoj temperaturi. Pogledajte kako je ova pita narasla, mašala. I pored toga što smo stavili burmu, i pored toga što smo oklagijom razvlačili, zaista kod ovih pita one budu kao da su od lisnatog tijesta. Lijepo narastu, ispeku se ko baklava i pogledajte. Mašala. Ko voli da pita bude mehka, može još jednom u malome sudu prokuhati 1/4 supene kašike putera i 4 do 5 kašika vode. Kada to proključa, onda može zaliti pitu odozgo. Midhat i moji sinovi više vole kada pita hrska, tako da je neću polivati, nego ću je ostaviti baš ovako kao što jeste. Ovu pitu sa spanaćem možete jesti sa domaćim kiselim mlijekom, sa ajranom, surutkom, jogurtom, kako god poželite. Možete jesti i sa nekom dobrom turšijom. Mi smo pripremili jedan čanak kiselog mlijeka i tu je i ajran naravno. Mi tako nekako smo navikli i najviše volimo tu kombinaciju.
Naš mutvak i naša kuhinja danas prelijepo mirišu. Djeca su nas strpljiva, tako da ću vas, dragi naši, ja sada odavde iz danas našeg tradicionalnog, slanog binjinog sahana najtoplije pozdraviti i poselamiti. To bi bilo sve za danas. Ostajte nam zdravo i vidimo se ako Bog da opet u zdravlju, muratima i svakome dobru u našem sljedećem prilogu. A do tada, prijatno.